Pozdrav! Danas radimo jedan zanimljiv Nutella kuglov. U čistu zdjelu stavljamo 360 g glatkog brašna. Nakon toga dodajemo 2 žličice praška za pecivo. Nakon toga 2 žličice vanili šećera. Jedna i pol žličica soda bikarbone. Suhe sastojke izmiješamo. U čistu zdjelu stavljamo 170 g omekšalog maslaca. U maslac dodajemo 150 g šećera. Mikserom sve dobro izmiješamo. Nakon toga dodajemo 2 cijela jaja, 1 čaša čvrstog jogurta, izmiksamo. Nakon toga u dobivenu smjesu umiješamo suhe sastojke, sve dobro izmiksamo. Nakon toga pleh, ja sam ovdje koristio ovaj uski, znači obložimo papirom za pečenje, u njega stavimo jedan sloj tijesta, onda jedan sloj nutele, pa možemo staviti opet jedan sloj tijesta, pa jedan sloj nutele. Uglavnom, ako vas volja, možete se na taj način igrati. Kuglov se peče 35 do 40 minuta na 180 stupnjeva. Kada smatrate da bi mogao biti pred kraj, gotov, tada možete provjeriti sa čačkalicom da vidite da li je svugdje dobro pečen. I to je to. Ako vam se recept svidio, možete me zapratiti ili pogledati sve ostale moje videe koji su također zanimljivi. Dobar tek!